Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Ovo je Pressing. Moj večerašnji gost bio je nezavisni načelnik općine Podbablje u Imotskoj krajini. Prošle godine pristupio je Mostu, na čijoj listi izabran za zastupnika u Hrvatskom saboru, a naslijedio je u stranci Nikolu Grmoju na poziciji političkog tajnika Mosta. Prije bavljenja politikom bio je vjeroučitelj, to je saborski zastupnik Ante Kujundžić. Dobrodošli. Ilija, deo, dobra večer, hvala vam na pozivu. Inače nisam lik koji nekako u političkom smislu grabi određene teme, samim time sam puno manje i u medijima, ali evo nekako nastojim se u svom poslu baviti temama sukladno zapravo porukama i pozivima ljudi s terena. Volim teren, volim ljude, spuštam se na teren. To je nekako evo, ono što mi je strast. Evo, dosta zastupnika Mosta, možda ste vi najmanje vidljivi. Sad ste rekli, niste toliko u medijima, no do duše i konkurencija je velika uz bračni par Raspudić, Bulja, Grmoju. Pa dobro, slažem se. Dakle, velika većina njih je bila medijski isprofilirana puno prije nego što su na koncu konca i ušli u Sabor. Sigurno da u takvoj konkurenciji je vrlo teško i doći do izražaja. S druge strane, dakle, ajmo biti iskreni, realni. Klub Mosta je klub koji ima 3 doktora znanosti. Imamo možda jedini u Saboru, dakle, jednog autentičnog predstavnika naroda, čovjeka iz naroda, našeg Miru Bulja. Da ne pričamo Nikoli Grmoji, Marinu, Zvonimiru Troskotu i tako dalje. Tako da, evo, je vrlo teško doći do izražaja. Međutim, mi onako nastavimo biti korektni. Međusobno podijelili smo područja, ko se s određenim područjem bavi. Nekako ja u životu i u politici volim pričati o onome što sam u životu radio, a nikako sada ne o nekakvim temama koje, evo, o kojima čitam u medijima ili ne znam nija gdje već. Kažete, imate 3 doktora znanosti među osam zastupnika, ali 2 vjeroučitelja i vi i Marin Miletić. Kako to objašnjavate? Apsolutno, je. Na koncu konca Marin i ja jesmo generacijski različiti. Ja sam završio KBF u Splitu nakon završene nadbiskupijske klasične gimnazije i gradonačelnik grada Pule, Filip Zoričić, je 2 godine stariji od mene. Skupa smo 2 godine bili u Splitskoj nadbiskupijskoj klasičnoj gimnaziji. Pozdravljam ga ovim putem. Do 2006. sam se vratio iz Splita u moju Ivanbegovinu. Počeo raditi u osnovnoj školi Zmijavci, gdje mi je bilo stvarno lijepo. Jedno malo misto, onako srdačno, srcu mi je vrlo drago. I tu je sve zapravo i počelo. Do 2014. sam dolje predavao vjeronauk, onako vodio i školski bend i sve te raznorazne aktivnosti. Nakon čega sam, evo, postao ravnatelj, promijenio je se zakon za izbor ravnatelja 1.1.2014. gdje se tajnim glasanjem zapravo birao sami ravnatelj. Evo, tu sam zapravo prvi put doživio, evo, da je netko prepoznao moj rad, odnose s ljudima i izabrali su me za ravnatelja. I to sam, evo, obnašao sve do 2020. godine. Do dolaska u Sabor. Iz istog ste mjesta, jel vam išta, bivši ministar zdravstva, saborski kolega Milan Kujundžić? Milan Kujundžić, dakle, jesmo iz istog mjesta. Ivanbegovina je uz Mračaj koji se nalazi u Grubinama, dakle, 2 mjesta gdje živi popriličan broj, dakle, ljudi sa prezimenom Kujundžić. Milan i ja nismo svojta, međutim, poznam čovjeka, znam osobno da je svakome pomogao u dimenziju koju je mogao u struci. I evo, ne daj Bože da nekome treba liječnička pomoć, ali je uvijek tu bio na raspolaganju, dakle, svakome pojedincu, to je ono što znam. S druge strane, tu mu žive nećaci, ljudi koji, evo, stvaraju, s kojima se družim, koji su korektni, dobri i čestiti ljudi. Kako to da niste u HDZ-u, za razliku od većine vaših sumještana? Pa dobro, gledajte, ne bi na koncu konca ni bilo dobro da svi mislimo ili promišljamo politiku na isti način. Ja sam se aktivirao volonterski još 2012. Ne bih htio na koncu konca ni gađati kamenje na tadašnje vodstvo HDZ-a, međutim, to nekako po mojim naočalama to nije bilo dobro, nije bilo pošteno, nije bilo u skladu s onim što bi politika kao takva trebala omogućiti narodu, a to je služenje. Kako god to floskulativno zvučalo, nažalost, evo, na kraju ispada da politika takva je. Floskulativna. I tu sam se uključio, dakle, sa, evo, ljudima svoje generacije i krenuli smo, dakle, prvo bazično kroz mjesni odbor, kasnije kroz općinsko vijeće i onda, evo, 2017. sam postao nezavisni načelnik općine Podbablje. Dakle, funkciju sam obnašao volonterski, bez volonterske naknade. Zamjenik mi je bio Mate Matković, jedan vrijedan, čestit, dobar i pošten, dakle, momak koji je bio u HDZ-u. Međutim, evo, to je bio jedan zbir nezadovoljnih ljudi koji su željeli samo
mijenjati stvari na bolje. I vjerujem evo da smo u tom uspjeli. Na koncu konca i rezultat ovogodišnjih lokalnih izbora pokazuje zapravo da je napravljen jedan dobar posao, obzirom da nezavisna lista s čije liste od ukupno 13 vijećnika u općinsko vijeće ušlo 7 vijećnika. Dakle, prvi put u povijesti HDZ nema većinu u općinskom vijeću. S druge strane, i načelnik mladi Ivan Karin je postao načelnik općine Podbablje sa svoje 23 godine. Idemo na aktualnu temu. Već 5 dana MOST ima referendumsku inicijativu Dosta je stožerokracije. Kako ide prikupljanje potpisa? Ne želite još javno govoriti, ali mislite li da ćete ovih preostalih 10 dana skupiti potreban broj? Pa gledajte, hoćemo li skupiti potreban broj ili nećemo, to zasigurno ne ovisi o nama. Što vam se čini prema odazivu i interesu građana? Pa glede ovog odaziva u ovom periodu, dakle od ovih 4-5 dana, mi smo zadovoljni i postoji tu raznorazni scenariji. Ne vidim način unutar kojega bismo došli, zapravo ne mi, nego hrvatski narod, da se ne prikupi dovoljan broj potpisa. Ako bi se to nekim slučajem i dogodilo, to sigurno ne bi bio poraz MOST-a. Dakle, kao takvoga, MOST je samo inicijator, dakle, spomenutih inicijativa. Čiji bi bio poraz? Pa ja vjerujem evo demokracije i slobode na koncu konca u društvu, jer ruku na srce nama nijedna referendumska inicijativa od onih U ime obitelji, Narod odlučuje, čini mi se, koje na koncu konca i nisu održane, na nijednom referendumu se nije prikupio dovoljan broj potpisa. Dobro, jesu prikupili sindikati protiv mirovinske reforme. Da vas podsjetim. Mislim u kontekstu, dakle, određenih političkih opcija ili aktivista. Aha. Kao takvih nisam mislio na... Zašto želite putem referenduma ukinuti COVID potvrde? Evo, to se pitanje provlači ovih dana. Već smo mogli čuti vaše kolege kako objašnjavaju, ali evo, recite mi vi u neke tri rečenice zašto baš referendum i zašto baš da se ukinu COVID potvrde i da se razvlasti de facto nacionalni krizni stožer? Pa dobro, mislim da odgovor na to pitanje je sasvim jasan i mi ga možemo potražiti unutar proteklih godinu i kusur, dakle, dana kao takvih. COVID potvrde po nama su apsolutno besmislene. Dakle, imate primjer jedne Španjolske koja ima izrazito visoku stopu procijepljenosti, idu u ukidanje COVID potvrda obzirom da im brojke rastu, a već davno su uveli da u kafiće ili općenito sve društvene sadržaje se može ući isključivo uz posjedovanje COVID potvrde. Dakle, odmah u početku se ova priča naša referendumska pokušala gurnuti u ralje da smo mi protiv cijepljenja, dakle, to je apsurd. Pričamo o COVID potvrdama koje su besmislene. Dakle, obzirom da cijepljena osoba može prenijeti virus, sama COVID potvrda je isključivo nekakav legitiman dokument temeljem kojega ja mogu izići vani i širiti. Ali zašto COVID? Referendumska inicijativa? Jeste li zapravo tu ovaj val nezadovoljstva kod dijela građana malo pokušali iskoristiti za političko bildanje rejtinga MOST-a, za političke bodove? Ma, gledajte, dakle, nažalost, ili kamo sreće da je Hrvatska država unutar koje, ne znam, mi imamo zadnje izbore gdje je izišlo 46% građana. Imamo vlast koju je izabralo 16,8% građana i takva vlast donosi ovakve sulude mjere. Takva vlast je formirala jedan politički... To je demokracija. Okay, nemamo obavezno glasanje, kao što nemamo neobavezno cijepljenje. Ali zahvaljujući kome i čemu? Dakle, zahvaljujući opet kome i čemu, MOST je pokušao i u tom smjeru mijenjati određene stvari. Nismo uspjeli, nažalost, nismo uspjeli. Dakle, mi ne patimo od tog hoće li se MOST danas sutra izgasiti ili ne postojati kao politička stranka. Dakle, to je najmanje važno u ovoj priči. Ja ne znam kako će to ljudima zvučati. Mi u ovu priču nismo krenuli, dakle, da bismo ubrali određeni politički bod. I ne vidim načina da bismo ga ubrali. Dakle, ja stvarno ne vidim načina koji... Mnogi kažu da vide, vidjeli ste prosvjede, uključili ste se u to, želite malo profitirati. Dakle, svaki građanin bi se trebao ili morao uključiti u bilo kakav oblik nečega što se zove demokracija. Zašto smatrate COVID potvrde diskriminacijom? Evo, jučer mi je bila pučka pravobraniteljica i smatra da to nije diskriminacija, prije svega jer nije obavezno cijepljenje. Ona jedino što sumnja da može biti diskriminacija smatra to što građani moraju plaćati testove da bi otišli u neku javnu upravu ili tako nešto. Eto, barem je nešto pronašla. Dakle, COVID potvrda kao takva je besmislen dokument.
ili netko drugi misli da je smislen. Stožer kaže da je pad četvrtog vala izravna posljedica primjene COVID potvrda. Pa dobro, ja ne znam tko više vjeruje u Hrvatskoj stožeru. Ja im ne vjerujem da mi kažu da je nebo plavo, ja osobno. Uh-huh. Im ne vjerujem. Dakle, mi smo svi bili svjedoci raznoraznih mjera koje su donošene, raznoraznih njihovih izjava koje su bile protuslovne same u sebi sa određenim odmakom vremena. Dakle, stožer kao takav je vrlo, potpuno je jasno da je on, jedno političko tijelo koje provodi politiku isključivo Andreja Plenkovića i nikog drugog. Na koncu konca i nedavno izbacivanje određenih znanstvenika iz vladinog savjeta je pokazatelj jedne stvari, tko nije s nama protiv nas je. Pa dobro, ali taj znanstvenik je pozivao ljude na prosvjede protiv vlade. Ali ja ili ja ne ulazim u to, ja nisam znanstvenik, ja ne ulazim u sastav cijepa. Pa dobro, ja kad ne pozivate na prosvjed protiv vlade, zašto biste bili u savjetu te iste vlade? To ja je osobno, malo reći ću vam, dakle, ja osobno da bi bio kvalitetniji čovjek u životu, trebam imati određeni oblik i ljudi koji će me kritizirati, koji će mi ukazivati kroz svoje naočale nešto što ja ne radim dobro. Ili ću se okružiti samo onima koji će reći je, to je tako. Dakle, meni... Dobro, između kritike i poziva na prosvjed ipak je velika razlika. Prosvjed je legitiman način iskazivanja zadovoljstva ili nezadovoljstva. Zadovoljstvo ili nezadovoljstvo? Naravno, to je demokratsko pravo, ali kažem, pitanje kad kao član znanstvenog savjeta vlade pozivate građane na prosvjed, to je drugo. Gledajte, dakle, na koncu konca odakle pravo i bilo kome, a jesu nam imputirali, dakle, da smo mi odgovorni ili da smo suodgovorni za broj ljudi koji su umrli od COVID-a. Ako se vlada već hvali raznoraznim uspješnim mjerama, vi se sjećate izjava da su pobijedili COVID. Uh-huh. Ako uzmemo dakle u obzir da oni su COVID situaciju i COVID krizu kao takvu iskoristili da bi se s njom hvalili, a onda bi trebali preuzeti odgovornost za broj ljudi koji je umro. Jer temeljem čega se virus kao takav probio u zdravstvene ustanove? Ako u zdravstvene ustanove... U ovom valu je puno manje ljudi umrlo nego u drugom. Nevažno, svaki dakle, ljudski, to je rezultat vjerojatno i cijepljenja. Ilija, jedan jedini život je vrijedan. Naravno. Ako se tiče člana moje obitelji, ljudi najčešće to tako gledaju. Netko drugi... Ali evo, vi ste sad protiv epidemioloških mjera, protiv COVID potvrda, istodobno optužujete vladu da je odgovorna za smrtnost. Ne, ja kažem, ajmo se ona hvali. Idemo obrnuti situaciju. Molim vas. Da ste vi stožer, mm-hmm, i da ste vi vlada, koje biste mjere imali sad? Testiranje i cijepljenih i necijepljenih. Bez ikakvih COVID potvrda koje su zapravo legitiman i legalan način širenja virusa. Testiranje za što? Za gdje? Dakle, ja ovdje sam došao, ja imam negativan test, PCR test, mm-hmm, koji vrijedi 48 sati. Da, znači vi biste testirali sve građane gdje? Kad idu u bolnice, kad idu u policiju, kad idu u kafić? Sigurno COVID potvrde ne bi uveo, smatram osobno, evo, odgovorit ću vam. Dakle, mi smo u Saboru, ima dva mjeseca, čini mi se, u jednoj raspravi tražili da se uvede testiranje u bolnice kako se ne bi dogodio proboj virusa. Nitko nas tada nije čuo. Dakle, evo ide sad pilot projekt. Sad ide pilot projekt. Dakle, nama trebalo dva mjeseca da bi netko čuo ili da bi netko spoznao da ono što je govoreno ima dva mjeseca u dobroj vjeri, sa ciljem zaštite građana naših, da primjeni nakon dva mjeseca. Ali dajte mi preciznije recite, osim u bolnicama, gdje bi se građani i cijepljeni i necijepljeni morali testirati da uđu? Pa po meni je cijeli niz nelogičnosti. Dakle, meni je nelogično da vi u određeni trgovački centar možete ući, masku stavite, uđete i šetate. A da bi otišao izvaditi određeni dokument, ja trebam imati COVID potvrdu. Dakle, ja pričam pita samo o tome. Da ste vi vlast, gdje bi trebalo onda imati COVID potvrdu? COVID potvrdu nigdje. Svakdje gdje je velika, dakle, masa kao takva, i s druge strane, zdravstveni sustav je prioritet. Pa što to znači da bi trebao biti negativan test za shopping centar onda? Ja osobno smatram, pitate, ja vam osobno odgovaram, dakle, ja osobno smatram... Tko bi mogao toliko ljudi testirati? Pa čujte, tko bi mogao, ali je li nam rješenje? Što nam je rješenje? Je li nam rješenje uvešimo COVID potvrdu pa onda neka ljudi šetaju? Ili nam je rješenje spriječiti, dakle, širenje virusa kao takvog? Znači, što nam je rješenje? Za trgovački centar, za Kina, za sve bi trebalo se testirati, bili cijepljeni ili necijepljeni. Tko bi plaćao te testove? Dakle, ja smatram osobno, ja svoj dakle, plaćam sam. Ja znam da na koncu konca i mjere koje se donose, pa vi ne možete, uh-huh, istu mjeru donijeti u gradu Zagrebu ili u mojoj Imotskoj krajini,
gdje je, dakle, koncentracija stanovnika na kilometar kvadratni je drastično različita. Kamo sreće da je dolje veća gustoća naseljenosti. A jednaka pravila nam vrijede kao takva. Dakle, osobno mislim da ako će se uvoditi bilo kakav oblik ovakvih mjera, da je onda testiranje jedini način sprječavanja širenja virusa. Na račun građana? Dakle, neka vlada nađe način kako. Ako mi uzmemo u obzir, dakle, da je nama nabavka medicinske opreme tajna, ako mi uzmemo u obzir koliko je na koncu konca novca pozobala nama korupcija u svim ovim godinama do sada, onda možemo postaviti opravdano pitanje iz kojeg razloga smo mi kao građani tome krivi. Dobro, bio bi to zanimljiv logistički pothvat da se svi moraju testirati svaka dva dana, bili cijepljeni ili necijepljeni, ali evo, zanimljiv prijedlog od Mosta. Ne, nije to prijedlog Mosta, ja vi razgovaram. Dobro, vaš osobni prijedlog. Ako se već uvode mjere, onda bi to trebalo. Kažete da se Most ne protivi cijepljenju. Evo, sami ste rekli, imate PCR test, dakle niste se cijepili. Možete mi reći zašto? Pa nisam se cijepio, ja sam, rekao sam vam, asmatičar, razgovarao sam sa svojim liječnikom, on mi je preporučio, obzirom da imam i određene alergijske reakcije, dakle poprilično ozbiljne, sugerirao mi je da se ne cijepim. Međutim, postoje Mostovci, sad već bivši Mostovci, poput Lea Pavele, vašeg vijećnika u Primorsko-goranskoj županijskoj skupštini, koji tvrde da politika Mosta je protivljenje cijepljenju, navodi Marina Miletića, navodi to kao razlog da izašao, i konkretno kaže da se i vrh Mosta radi suprotno od onoga što je vaš zdravstveni savjet s doktorom Bekavcem preporučio. Pa nije baš zdravstveni savjet sa doktorom Bekavcem. Ja se tu ne bih složio. Dakle, doktor Bekavac je govorio ime Hubula. Doktor Bekavac je jedan od volontera, dakle, sada u ovim referendumskim inicijativama. Dakle, doktor Bekavac kao takav je čovjek koji apsolutno ne razgovaramo o COVID potvrdama, on može razgovarati i pozivati ljude na cijepljenje, to mu je na koncu konca i služba. Što se tiče samog Pavele, dakle, iz tog razloga čovjek više ni nije dio Mosta. Ali on tvrdi da se vi kao stranka protivite cijepljenju. Okej, on tvrdi, evo, ja prvo gospodina ne poznajem osobno, dakle, da bih mogao izvjeti bilo što. Navodi primjer vašeg zastupnika Miletića i njegove javne poruke. Pa dobro, Marin je osoba koja ima poprilično velik broj ljudi s kojima komunicira, koji jedan veliki dio njih dolazi iz same znanosti kao takve, i sukladno tome, dakle, Marin na svom profilu objavljuje ono što smatra da treba. Kako u tom svjetlu komentirate ovaj prvi potvrđen slučaj smrti muškarca u 30. godinama od posljedica nuspojava cijepljenja AstraZenecom? Pa, mislim, ne znam, svakog pojedinca vam je žao. To je također jedan od razloga zašto se na koncu konca i su ljudi skeptični ili sumnjičavi prema samome cijepivu kao takvome. Tako da ne znam što bih tu trebao prokomentirati ili dodati. Zato valjda treba odgovarati onaj tko treba. Čini mi se da je bila čak i sugestija. Treba li tko odgovarati, jer je ipak cijepljenje nije obavezno, nego dobrovoljno? Pa dobro, cijepljenje nije obavezno, ali sigurno da proizvođač cijepiva kao takav, ako je, a čini mi se da, ako sam letimično i pročitao, da je zapravo u nalazu samom stoji da je vrlo vjerovatno uzrok smrti zapravo cijepivo kao takvo. Kako komentirate same prosvjede i šarolikost poruka koje smo čuli? A dobro, vrlo teško je kontrolirati određenu masu. Dakle, vrlo teško. Onako, ja sam jedan dobar dio svog života, pa i danas provedem na sjeveru, dakle, na samom Poljudu, i uvijek u masi netko iskoči. Dakle, nikad nije dobro generalizirati. Dakle, pojedinac ima svoje ime i prezime. Ja nisam osoba koja smatra da je radikalizam u bilo kojem smislu dobar i prihvatljiv u našoj Hrvatskoj. Nažalost, on se kao takav dogodi. Dakle, dogodi. Što mislite o uhićenju Franciškovića i porukama koje on širio? I optužbi da je to poticanje na terorizam. Pa dobro, iskreno, ja nisam to baš ni pratio. Ako tražite baš iskren odgovor, stvarno nisam pratio. Dakle, logistički sam nastojao pomoći u Dalmaciji u kontekstu same pripreme za ove referendumske inicijative. Nisam, ali protivim se bilo kakvom obliku radikalizma, taman da, ne znam nija, da mi ga majka moja u kući radi. Dakle, strogo sam protiv toga. Idemo pogledati jedan prilog. Sutra će u Saboru biti rasprava o izmjenama zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, pa vi ste protiv toga kao Most, ali idemo detaljnije u prilogu, pa ću malo detaljnije o tome. Mostovci smatraju da se izmjene zakona uvode kako bi se kaznilo dužnosnike koji se protive korištenju COVID potvrda. Među njima je i njihov Miro Bulj, koji tvrdi da vladajući tim izmjenama žele pogaziti Ustav, a kako kaže, iznad Ustava jedino je Bog. COVID potvrde
ne može uvesti Hrvatski sabor sa 76 trgovačkih ruku. Ne može to ni Milorad Pupovac, ni Andrej Plenković i njegovi sateliti. To može jedino ako imaju dvotrećinsku većinu. Ovo je kršenje osnovnih ljudskih prava i sloboda. Misle da izmjene zakona kriju opasnost uvođenja COVID potvrda u širu upotrebu. Sporno im je što nema jasne definicije prostora za čiji bi ulazak građani trebali predočiti dokaz o testiranju, cijepljenju ili preboljenju. Znači određene prostore. Ne govori se koje to mogu biti svi prostori, što vrlo vjerojatno znači da nas iza Božića i Nove godine očekuje uvođenje COVID potvrda svugdje. To možemo već gledati i u europskim zemljama. Izmjene neće podržati ni klub socijaldemokrata jer kažu vlada njima želi ispeglati ranije počinjenu grešku, odnosno nezakonito uvođenje COVID potvrda. Sutrašnji zakon je priznanje da su fulali u proceduri, da su preskočili Hrvatski sabor, da su samovoljno donijeli odluke, da stožer odlučuje umjesto Hrvatskog sabora i to je nešto na što sam ja upozoravao, ako se sjećate, još prije 2 godine. Zeleno-lijevi razumiju nužnost donošenja mjera kako bi se spriječilo daljnje širenje zaraze, ali spornim smatraju njihovo donošenje bez pojašnjenja. Tražimo od Ustavnog suda da još jednom razmotri da nema drugog načina, nego da upravo Ustavni sud taj koji mora reći da se mora ovo donositi po članku 17 Ustava, odnosno dvotrećinskom većinom u Saboru. Iz Ministarstva zdravstva poručuju da je Ustavni sud i do sad podržao ovakve poteze. Izvolite. Što se tiče te dvotrećinske većine, mislim da Ustavni sud u više navrata dao za pravo ovakvom načinu donošenja svih mjera, znači bilo je koliko je dosta tih ocjena, zahtjeva za ocjenom suglasnosti zakona sa Ustavom i bilo je, znači svi su doneseni u našu korist, osim što je bilo ono da stožer nije mogao donijeti odluku o zabrani rada nedjeljom koliko se meni čini, tako da ne vidimo nikakav problem. O novitetima koje donose izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, saborski će zastupnici raspravljati sutra. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Evo, gospodine Kujundžiću, čuli smo od vaših kolega Bulja i Grmoje zašto će MOST biti protiv. Konkretno, kako je u Podbablju? Treba li COVID potvrda da se uđe u općinu? Trebaju, apsolutno da trebaju. Dakle, načelnik kao takav poštuje upute i trebaju. Dakle, tko će platiti kaznu ako sinjski gradonačelnik dobije kaznu zato što ne poštuje ovu odluku? Pa dobro, mislim da je to možda ili zadnje pitanje koje bismo trebali postaviti. Pa nije, ako će to platiti novcem građana. Pa sigurno, nije. Miro je dakle, krenuo s jednom logikom koju bi vjerovatno napravio i ja. Dakle, a sve nastavno na priču našu o COVID potvrdama. Dakle, poštujem da netko drugi može opravdati COVID potvrdu kao takvu, ali onda bih dopustio i da netko drugi poštuje da ja ne mogu opravdati kao takvu i da svojim mentalnim dakle, sposobnostima ne mogu shvatiti dakle, njenu jednu logičnost i učinkovitost kao takvu. Samim time i ovo tu, dakle, tko će Miru Bulju platiti kaznu je najmanje važno. Ako bude trebalo pokusurat ćemo se i platit ćemo mu kaznu. Pitanje je samo hoće li se to platiti iz proračuna grada Sinja, novcem pa, građana mislim Sinja? Mislim da je dvostruki princip kažnjavanja njemu kazna kao odgovornoj osobi koju treba platiti dakle, on sam, ne nikako novcem građana. Tako da, a i kad bi bilo tako, ne vjerujem da je Miro Bulj netko ko bi posegnuo u džep građana da bi platio nešto za sebe. Podršku jednom referendumskom pitanju, onom prvom koji se tiče članka 17 i uvođenja pandemije kao elementarne nepogode, dao i predsjednik Milanović. Ovom drugom i trećem smatra da ne treba mijenjati referendumom definirati zakon, jer onda i Sabor, kaže, poslije teško mogao mijenjati. No, u zadnje vrijeme čini se dosta blizak odnos predsjednika Milanovića i Mosta, barem tako tvrdi premijer Plenković. Pa što se to događa? Je li on postao vaš politički istomišljenik? Moj Ilija, što sve tvrdi premijer Plenković? Koliko je to od istine, koliko nije, mogli smo naučiti u svim vremenima do sada. Pa on je i hvalio Gabrijelu Žalac. Dakle, kao vrsnu stručnjakinju koju je smijenio 2019. Tako da koliko smisla ima poslušati njegove hvale ili koliko ne, na koncu konca narod ga je birao. Ali dobro, vidimo i mi da dolazi do nekog približavanja Mosta i predsjednika. Ne znam ja tko to vidi, dakle ja osobno... Evo, na ovom pitanju. Zašto bismo smatrali približavanjem
nas dvoje, to što možda evo, predsjednik države dakle, je blizak određenoj referendumskoj inicijativi koju će kao takvoj dati podršku. Onda možemo reći ako drugoj nije blizak da je se onda odmah odmaknuo od nas. Tako da ja to ne bi na takav Kako način... Kako komentirate njegove izjave o COVID potvrdama koje i on također odbacuje, pa čak do te mjere da je rekao da inspektori neće moći ući u ured predsjednika, da će ih vojska zaustaviti. Je li to na rubu kršenja Ustava, kako neki ocjenjuju? Ilija, meni vam je, dakle, bi onako jedan nastup našeg predsjednika, onda tako i našeg premijera, zapravo više sliči na dva stand-up komičara, dakle, koji se evo nekako prebacuju marginalnim po meni stvarima, dok s druge strane dakle, postoji ogroman niz problema koji u društvu kao takve postoje. Dakle, ne bi tu htio biti sad niti patetičan, niti ću ulaziti u sami sadržaj, ali po meni je ovo sve presmiješno, dakle, da nam je i predsjednik i premijer svojevrsna vegeta koja se u bilo koji muha kad proleti, dakle, ne znam, nad Hrvatskom, ako je jedno krilo malo spustilo, oni dvojica će se oko nje posvađati. Tako da čini mi se da oni dvojica jesu u talu, možda je može biti problem pitanje da su u talu, da je to dogovoreni meni, sukob. Ja vam više imam jedan dojam da je između njih taj fiktivni sukob, a zapravo je možda, evo, kad bi bio zločest, onda bi rekao da je možda u pitanju preuzimanje HDZ-a, dakle, od strane našeg predsjednika države. Jer je sa svojom politikom, dakle, puno bliže je dakle samome HDZ-u za razliku od premijera Plenkovića. Pa da, mnogi kažu da je Milanović skrenuo udesno. U tom svjetlu kako komentirate evo njegove zadnje istupe, polemiku oko karaktera zločina u Srebrenici, genocid, je li genocid, kakav genocid, te o ubojstvu obitelji Zec gdje onako poprilično grubo rekao dobili su odštetu, što još treba? Ma dobro, mislim da tu bilo tko normalan ne zna što bi trebao prokomentirati ili dodati, dakle, osim odmahnuti rukom na jedan takav oblik komentara. Dakle, vezano za njegovu izjavu za Srebrenicu, u biti vrlo lako je shvatljivo na što je on mislio. Način na koji je to izrečeno je poprilično grub i definitivno da ga preko 8000 dakle, žrtava iz Srebrenice ne zaslužuje ni njihovih obitelji. Dakle, evo, dogodi se da nam predsjednik, kako rekoh, nekad i progovori o svemu onome na način na koji ne bi trebao. Na koji ne bi trebao, gdje prijeđe jednu onako granicu zdravog ukusa i ako pričamo i o ubojstvu dakle, obitelji Zec kao takve, mislim da koje god pročitao dakle, ili ima određena saznanja o samom načinu likvidacije te obitelji, mislim da je to nešto grozno što se dogodilo u Hrvatskoj. Jednako tako ono što bih ja evo ovdje dodao, ja bih volio evo, da hrvatska javnost, a i evo, svi mi se pozabavimo i u našem odnosu prema Srbiji pitanjem više od 400 dakle, djece koja su kao takva dakle, ubijena u domovinskom ratu. Pa nitko ne spori stradanje hrvatske djece. Sjećamo se strašnog bombardiranja centra Slavonskog Broda i sličnih stvari. Mislim, Ilija, ali zašto pitanje odmah raditi Ilija, taj balans mislim, ako govorimo o ubojstvu djevojčice u Zagrebu, odmah isticati Hrvatsku? To radi predsjednik države. Dakle, nitko od nas ne radi balans. Mi smo dakle, po ovom pitanju dakle, ubojstva obitelji Zec vrlo jasno sam rekao dakle, da je sulud njegov komentar, to nema nikakve veze sa zdravom pameću. Kolegica Selak Raspudić je u Saboru organizirala film dakle, od tog trena se zove, dakle, koji se bavi pričama stradale djece iz Domovinskog rata. Ne znam, po meni je također nešto o čemu bi hrvatska javnost i trebala razgovarati i temeljem čega bi na koncu konca i hrvatska politika trebala postaviti, neću reći, svojevrsni ultimatum, dakle, i prema samom pristupu Srbije, dakle, Evropskoj uniji kao takvoj. Ne znam, meni je jednako i strašna činjenica troje djece, dakle, iz jedne obitelji koje su u Slavonskom Brodu, dakle, mučki, likvidirani i ubijeni. Tako da mi se ozbiljno trebamo pozabaviti prvo problemima koje imamo u svojoj državi, kod obitelji Zec je evidentno i začuđujuće, da ne kažem, sramim se takve Hrvatske, unutar koje su institucije kao takve zakazale. Da nitko nije kažnjen. A jednako tako se danas ramim dakle, Hrvatske. Spominjate odgovornost Vladimira Šeksa. Što vi mislite? Pa ne znam. Državni odvjetnik se nije žalio na oslobađajuću presudu. Što se tu dogodilo, mi možemo samo zaključiti temeljem tog da su ti ljudi oslobođeni.
Dakle, tko je u svemu sudjelovao, zbog čega i kako, ne znam. Ono što me brine, dakle, danas, 2021. godine, je jedan šutljiv, služnički, dakle, odnos hrvatske politike prema, rekao sam već, dakle, Srbiji, pitanju ratne oštete, pitanju nestalih i svega onoga što kao takvo je i ima. Kada evo spominjemo Domovinski rat, kako komentirate izjavu vašeg saborskog kolege Miletića da se jako smrzao, promrzline dobio skupljajući potpise za referendum, ali da ipak bilo gore braniti Vukovar, je li baš primjerena usporedba? Pa dobro, gledajte, dakle, onaj ko pozna Marina, dakle, zna da nikakvog zla u jednom takvom slikovitoj usporedbi zapravo nije bilo. Marin je osoba koja ima izvrsnu komunikaciju sa hrvatskim braniteljima, sa velikim dijelom njih je čak i prijatelj, zna njihove priče. Dakle, ja ne vidim u tome ništa sporno. Dakle, kažem, ali evo, nekako živimo u društvu unutar kojeg, evo, stvarno čovjek treba dobro paziti što će izgovoriti, gdje će staviti točku ili zarez, da ne bi bio, evo, ovako shvaćen na način kako je shvaćen i kolega Miletić. Sigurno da nije. Marin je osoba koja se daje 300% za bilo što u što krene. Dakle, počevši od obiteljskih tragedija, pa onda i do same politike. Dakle, mi koji smo s njim svaki dan, riječ je o autentičnoj osobi, dakle, koja nekome može izgledati ovako ili onako, ali nije fejker. Dakle, sve ono što radi, sve ono što Marin nastoji širiti preko svojih društvenih mreža su po meni koji ga poznajem vrlo dobro, iza svega toga stoji jedan pozitivizam, jedna energija i jedna poruka ljubavi koju Marin kao takav stvarno želi u Hrvatskoj. Gospodine Kujundžiću, idemo na kratak predah pa ćemo u nastavku o drugim temama. Poštovani gledatelji, uskoro smo natrag. Ostanite uz Pressing. Večeras u Presingu saborski zastupnik i politički tajnik Mosta Ante Kujundžić. Sutra je Međunarodni dan borbe protiv korupcije, omiljene teme u Hrvata. Kako komentirate potporu koju je od vladajuće većine, prije svega od HDZ-a, dobila državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek nakon ove afere? Je li znala, nije li znala za aferu Softver i ulogu bivše ministrice Žalac? Ja mislim što tu možemo prokomentirati. Dakle, vlada koja je u svom proračunu stavila cijelih 16.000 kuna za borbu protiv korupcije, dakle, gdje imamo cijeli niz godina oho-ho novaca koji su nestali. Imamo s druge strane glavnu državnu odvjetnicu za koju, evo, pokazalo se neki dan da je lagala, da nije imala spis ispred sebe i da je vidjela. Kad nama treba netko iz Europe da bi nam pokazao i ukazao na stvari koje se događaju loše, mislim da to samo po sebi je nešto što dovodi u pitanje, na koncu konca, smislenost određene države i smislenost određene politike kao takve. Korupcija kao takva, ona postoji već 30 godina. Dakle, ja ne znam možemo li se svi sjetiti svih koruptivnih radnji. Njih je toliko puno da mi od cijele šume ne vidimo ni jednu stablu. Dakle, jednostavno. Ono što s druge strane je po meni puno veći problem, a jest činjenica da se pomalo ljudima usadio jedan koruptivni gen. Dakle, ne u kontekstu da će netko nekome nešto maznuti, nego u kontekstu da malte ne znam, ako ideš kod liječnika, zvaćeš nekog, tražit ćeš vezu, lobiraš negdje za, ne znam, za određen posao i tako dalje i tako dalje. Dakle, što je sve u razini, ako ćemo promatrati korupciju kao takvu, unutar koruptivnog djelovanja. Tako da, žao mi je jedne Hrvatske koja je takva, iskreno mi je žao. Hoće li se stanje promijeniti ili neće, unutar nje ne znam, ne vjerujem, dokle god 54% ljudi sjedi doma i šuti. No, je li ova podrška premijera Plenkovića glavnoj državnoj odvjetnici, kako neki komentiraju, njegova do sad najveća pogreška? Pa sad, koliko je to njegova najveća pogreška, koliko nije, meni osobno najmanje važno i najmanje bitno. Dakle, ja bih volio vidjeti, dakle, bilo koga koji se spreman razračunati sa bilo kakvim oblikom slova K, da ne pričam cijelu riječ,
korupcije. Dakle, nažalost, to ovdje nije slučaj. Je li on štiti nekog, je li se on boji nekog, je li se on boji nečeg? Dakle, to su stvari koje mi možemo samo nagađati. Hoće li nama budućnost manifestirati ili pokazati ono što se dogodilo danas, sada, u temi o kojoj mi pričamo, ne znam, trebamo pričekati. Dakle, ako gledamo na koncu konca i doktora Ivu Sanadera i sjećamo se one njegove presice, dakle, i onda kad vidimo što je sve se godinama otpekljalo, tko će to znati što je tu, kako je tu, je li postoji na koncu konca i što tu. S treće strane, zašto je on nju podržao, je znano samo njemu. No, premijer tvrdi kao dokaz navodi da pravosuđe nije pod političkom kontrolom upravo to da je HDZ pravomoćno osuđen za korupciju, da je pokrenuta istraga i uhićena Josipa Rimac prije izbora. Dakle, navodi nekoliko primjera gdje to baš nije išlo u korist HDZ-a. Pa gledajte, ako ja mogu postaviti sasvim normalno, logično pitanje, ako on navodi to kao jedno od primjera borbe, ja mogu onda vrlo jasno postaviti pitanje, dakle, možda je upravo on to inicirao kako bi sebi stvorio određeni oblik alibija. Hrvatsko pravosuđe je godinama rak rana. Tu ne treba zaboraviti ili generalizirati, dakle, čestite ljude koji rade u sudstvu. Ne znam ako mi je dobro ostao podatak, čini mi se da 40 sudaca Županijskog suda u Zagrebu godišnje riješi negdje oko 16.000 spisa, dok primjerice u Finskoj 60 sudaca i 60 savjetnika na razini godine dana, dakle, riješi 4.000 spisa. Kad ste baš Finsku našli za usporedbu? Pa, čitao sam negdje te podatke. Puno uređenija država. Ne, povlačim paralelu, dakle, rada i nerada. Htio sam vam reći, dakle, 40 sudaca Županijskog suda u Zagrebu riješi 16.000 spisa. Uh-huh. Imate sudačke kvote. Ono što bi ja htio na koncu konca postaviti ili staviti jedan znak upitnika je pitanje autonomije svakog ministra ponaosobno. Dakle, koliko on kao osoba, kao jedinka, kao individua, kao na koncu konca jedan oblik izvršne vlasti ima slobodu da u svom resoru ide mijenjati stvari. Jer ja ne vjerujem da su nama svi ministri u ovim godinama ispada to kao da tako je, da su, ne znam, ljudi koji u tom sustavu nisu promijenili ništa na bolje. Jer nama, ako pričamo o korupciji i gledamo godine koje jesu, ispada da imamo jedan kontinuitet sa tendencijom rasta. Zato postavljam pitanje, dakle, slobode svih njih. Oni su svi svjesni, jednako kao i mi, laici, da unutar tog sustava postoje problemi. Jedini logičan zaključak koji se nameće jest da to stanje netko ne želi mijenjati. Evo, danas je Sabor usvojio državni proračun za iduću godinu. Samo 5 oporbenih amandmana je, čini mi se, prihvaćeno. No, ono što je zanimljivo, nisu predviđene naknade za poduzetnike zbog minusa u korona krizi za iduću godinu. Kako to ocjenjujete? Pa gledajte, mi koji smo direktno gore, dakle, i koji slušamo rasprave u Hrvatskom saboru, poprilično smiješno izgleda, dakle, kad iz vladajućeg dijela, čast iznimkama naravno, dolaze raznorazni hvalospjevi prema proračunu. Što reći o ovakvom proračunu koji se temelji na fondovima iz sredstvima iz Europske unije kao takve? Dakle, postavlja se određena mantra da će ta sredstva riješiti sve goruće probleme koje mi u Hrvatskoj imamo. Ja neću ulaziti u prihodovnu stranu, dakle, i način slaganja. Ne vjerujem da je to baš zgodan ili lagan posao. Dakle, mogu ga banalizirati, ali ne bi bilo pošteno na koncu konca niti prema ministru, niti prema bilo kome drugome. Međutim, tu postoji ozbiljan problem, ukoliko spomenuo sam vam korupciju, gdje to je gorući problem u Hrvatskoj po percepciji. Dakle, smo mi u samome vrhu, 16.000 kuna je predviđeno. Ali što je sa tom pomoći koju su poduzetnici, dakle, dobivali zbog zatvaranja u koroni? Mislite da je u redu da toga više ne budu Ja ne mislim da je to u redu. Dakle, ja ne mislim da je to u redu. Mislim da mi imamo ozbiljan problem u državi. Dakle, da nitko nije, da svi u biti više manje ovisimo o potezu države. Dakle, ja ću vam spomenuti, neki dan sam sa kolegicom Murganić, dakle, u sabornici replicira njoj i kolegici Grbi Bujević, koja hvali zdravstvo koje je dobilo 6 milijardi kuna manje. I ona iziđe pred saborsku govornicu i kaže kako je stanje super, kako je stanje dobro. A onda istovremeno imate medicinsku sestru koja vam odašalje, dakle, na Facebook stranicu vam pošalje poruku koja, dakle, radi ono, više ni sama ne zna broj koliko sati tjedno, dobila je 200 kuna na plaću za 3 mjeseca. Dakle, malo manje od 70 kuna mjesečno. Kako objašnjavate da usred pandemije, dakle, krize s koronom, uz sve dugove u zdravstvu, gdje je to problem star 2 desetljeća, se reže proračun za 6 milijardi baš zdravstvu? Pa kako? I da je ministar zadovoljan. Ne znam kako, ne znam kojom normalnom retorikom ili rečenicom
opisati to što ste vi sad postavili. Kako to normalno objasnite da čovjek ne izgovori nekakvu ružnu rečenicu, onda ću radije na to šutjeti. I mogu odati minutu šutnje, dakle, za ministra koji je zadovoljan, za naše zdravstvo, dakle, infrastrukturu zdravstva koja je. Pa pogledajte splitski KBC. Krenit će od ovog najbazičnijeg, vi se nemate gdje parkirati. A da ne pričamo o svemu ostalom. I ako je naš ministar s tim zadovoljan, ne znam što na to komentirati, osim reći nešto ludo, a onda to ne bi bilo dobro ni radi moje obitelji koja me gleda. Tako da ću radije minutu šutnje dati. Na inicijativu koalicijskog partnera HSLS-a uvodi se transparentnost proračuna, ali samo na lokalnim razinama, što znači da recimo općina Podbablje, vaš nasljednik načelnik, mora prikazati građanima svaki ručak plaćen na račun općine, kao i županija, ali ministri ne moraju. Kako to komentirate? Pa gledajte, ja ću vam krenuti od onog što znam. Ja pozdravljam evo ovaj prijedlog i radujem se evo da će netko objaviti, dakle, kilograme pečenoga koje je netko pojeo negdje. Raniji način mjerenja transparentnosti od Instituta za javne financije, ja moram tu priznat, dakle, ja sam dobio tu ocjenu 1 od 0 do 5 u kontekstu transparentnosti kao načelnik. Na način da Institut za javne financije koji je provodio mjerenje transparentnosti jedinica lokalne uprave i samouprave, mjerio ih je na način da ste vi na web stranici svoje općine trebali istaknuti, dakle, prijedlog proračuna, izvršenje proračuna, tako uglavnom pet dokumenata, da vas ne zamaram. I ako ste ih imali istaknute svakoga pojedinačno, dobivali ste ocjenu 5 iz transparentnosti. To je značilo da ste vi transparentni. Ukoliko niste objavili te dokumente, mi smo ih te godine objavili u službenome glasniku, dakle, gdje je netko ko je došao na našu web stranicu, trebao kliknuti u službeni glasnik i pronašao bi sve dokumente, dao nam i ocjenu 1. Unatoč tome što svih tih 5 dokumenata mi smo dužni dostaviti Ministarstvu financija kao takvome i sve ih usvaja općinsko vijeće. Ali temeljem toga je ranije mjerena transparentnost. Prema tome, ovo je sigurno jedan korak naprijed i baš me raduje da vidimo na koncu konca koliko će sredstava biti tu. Mada uvijek tu postoji raznorazni načini makinacija, jer ono što mene brine, dakle, nekoga ko je bio u izvršnoj vlasti, transparentnost ili biti transparentan ne znači biti pošten. Jer ako vi uzmete pravilnik o bagatelnoj nabavi, i tu ću vam završiti da vas ne zamaram, ne kradem vrijeme, jer vjerojatno imate još pitanja, dakle, do 500.000 kuna vi radite pozivni natječaj gdje minimalno trebate pozvati 3 ponuditelja za određeni posao. To otvara ogroman prostor onome što Hrvatska ne zaslužuje. Dakle, ja vjerujem evo da će i ove stvari doći na red. Ove izmjene stvarno pozdravljam. Evo. Malo na druge teme, evo, kad govorimo o slobodi izbora u slučaju cijepljenja, da je to sloboda izbora svakog pojedinca što će sa svojim zdravljem, životom, tijelom raditi, podrazumijeva li to i pravo žene da odlučuje o svom tijelu kad je riječ o pobačaju? Znao sam da ćete me to pitati i da ćete tu napraviti analogiju, ali svaka vam čast. Gledajte. Ne znam jesam li vam ja prava osoba koja bi vam trebala dati odgovor na to pitanje. Zbog čega? Pitao vas zastupnik ste. Pa evo, 11 Jer, godina... očekuje se u Saboru novi zakon o medicinskom prekidu trudnoće. Ovaj 78. nam već traje. Ne znam jesam li ja prava osoba, sam vam rekao, zato što ja 11 godina nisam imao djecu i supruga i ja smo posvojili klince. Ja osobno, ako me pitate, ja bi svako to dijete posvojio, a znam i dosta ljudi kroz sve raznorazne edukacije koje smo prolazili, koji čekaju posvojenje i dijete. Tako da, evo. Dobro, to je vaše osobno iskustvo. Je. I hvale vrijedno da ste posvojili dijete, ali generalno, dakle, može li žena odlučivati, treba li žena odlučivati o tome slobodno u Hrvatskoj? Jer vidimo da ima problema da pobačaj nije ni dostupan, da mnogi liječnici odbijaju ga provoditi zbog priziva savjesti. Neki traže zapravo da se oteža što više. Ustavni sud je rekao da se neće moći zabraniti, ali da novi zakon treba donijeti. Kakav onda taj novi zakon bi trebao biti? Pa ja ću vam odgovoriti na to osobno. Dakle, ja nisam u izvršnoj vlasti. Vi sigurno znate da je ovo jedno od pitanja na kojima ili koja najčešće dominiraju ako pričamo o hrvatskoj politici i ako pričamo o bilo kojem izbornom ciklusu. Dakle, nikad nemamo priča o programima. Ponovit ću rečenicu koja je, tema je teška. Na nju ne znam da li je moguće dati odgovor da ili ne. Dakle, ja stvarno to ne znam. Ja kao osoba koja je vjernik, za mene život započima, začećem i traje do prirodne smrti.
Dakle, to je moj osobni stav, moje osobno dakle, uvjerenje. Vi i vaša dakle, supruga, pretpostavljam, ne bi se nikad odlučili na pobačaj. Nikada se ne bi odlučili, ali sigurno ali, da u društvu... Ali kako to regulirati u društvu? To vas sigurno pitam. Da u društvu problem postoji. Zabrane kao takve, ne znam koliko su, u bilo ako radimo povijesnu analizu, koliko su kao takve urodile plodom. Je li trebamo ići na svojevrsni oblik edukacija? Je li trebamo razgovarati i o, pa evo, teološki rečeno, o jednom otvorenom grobu savjesti unutar kojega raznorazne primjere imamo za unutar kojega upadne osoba koja je, evo, nažalost, napravila jedan takav čin. Ne znam. Dakle, sigurno tim ljudima ili tim ženama, dakle, ne bih im bio nikada u koži, dakle, bilo kome tko bi promišljao ili bio prisiljen napraviti tu stvar. Sigurno im nije lako naći jedno rješenje koje bi zadovoljilo njih sve. Ne znam je li uopće moguće. Ali rekli ste malo prije, pa ako sam se dobro shvatio, da nije ni zabrana rješenje. Pa zabrana kao takva nije nikad donijela ništa dobro. Ja osobno, dakle, rekao sam vam, za mene život započima začećem i traje do prirodne smrti. I tu je za mene osobno, za moju obitelj i za sredinu u kojoj jesam ja. Ali dopuštate li da netko ne misli tako? Pa dopuštam da ne misli, pa nisam, da. Mislim da jednoumlje nikad nije bilo dobro. Mislim da je u ovoj temi bi napokon se trebalo i porazgovarati u Hrvatskom saboru. Mi već od 78. dakle imamo zakon, ova tema se uporno izbjegava. Ja bih volio da svi saborski zastupnici iziđu za govornicu, na koncu konca iznesu svoj stav i podignu ruku ili glasaju za, protiv ili budu suzdržani. Nažalost, bojim se da se to neće dogoditi u Hrvatskoj. Kažete, usvojili ste sina, jel? Ne, troje djece. Sve troje ste usvojili. Djeca su mali dosta, od 1 do 4 godine. Pa dobro, ne bih sad ulazio u njihove podatke, dakle, sretni smo. A koliko, jeste li imali problem, koliko je proces posvajanja trajao? Mnogi se žale zapravo da je to problem u Hrvatskoj. Pa dobro, problem sigurno da kao takav postoji je. Problem imate... Mene više nervira jedna druga stvar u našem društvu. Dakle, svi se nekako zadovoljimo jednim ovozemaljskim prizemnim stvarima na način da ćemo, ne znam, nekom djetetu kupiti igračku u tom nekom domu jer je netko napisao popis njihovih želja. Dok s druge strane imamo mogućnosti, dakle, udomljavanja, imamo mogućnosti posvajanja kao takvih. Dakle, tu postoji cijeli niz problema koje ja vjerujem, evo, sad ministar se je upustio u jedan oblik, mogu slobodno reći, evo, i pohvaliti izmjena ovog zakona u udomiteljstvu koji bi trebao biti bolji. Jer smiješno je, Ilija, da udomitelji, dakle, koji udome određeno dijete kojemu je sigurno bolje u udomiteljskoj obitelji nego u domu, jer osjeća ono najbazičnije što svi mi na koncu konca smo imali, a to je obitelj. I mama i tata, i brat, sestra, baka, djed, kako god. Dakle, naknada je bila 800 kuna, čini mi se, po djetetu za udomitelja. Sad se ona, dakle, za troje djece 2000, čini mi se, i nešto 2400, tuda negdje. Dakle, sad ona ide preko 4000, što je dobro, ali to još uvijek nije dostatno. Nedavno se, kažem, kolegica Murganić hvalila i onda oni te brojke iznose u postotku. Onda čovjeka čuje, diže se za 15% ili 20%, stekneš ono dojam da je riječ, ne znam, nije o kojim tisućama kuna. Dakle, treba nastaviti tom tendencijom. U Hrvatskoj nije razvijena svijest o posvajanju. Mene ono što raduje, dakle, jest da se nekoliko, dakle, parova direktno s kojima smo kontaktirali ohrabrilo, dakle, i krenulo u postupke posvajanja. Postoji ogroman problem, dakle, ajmo to tako nazvat, dobivanja slobodnih papira kod djeteta, gdje sudstvo odigraje ključnu ulogu. Dakle, evo, vjerujem da buduće izmjene zakona u koje će, evo, nastojati maksimalno biti uključen, da ćemo ići upravo u tom smjeru. Evo, kad kažete svakom je djetetu bolje u udomiteljskoj obitelji nego u domu za nezbrinutu djecu, odnosi li se to i na istospolne partnere koji su presudom Ustavnog suda uspjeli izboriti to pravo, ali zakon to još uvijek ne predviđa? Pa dobro, sam Papa Franjo izjavio što je izjavio. Dakle, mi u Hrvatskoj nemamo 100 takvih primjera. Imamo, ako se ja ne varam, jedan jedini. Pitanje je hoće li ikada više biti i jedan drugi. Dobro, dakle, podržavate li pravo i njih da budu udomitelji? Pa, dakle, ja osobno smatram, kogod je koracio jedan put nogom, dakle, u određeni dom za nezbrinutu djecu, da je djetetu svagdje bolje nego u domu. Dakle, ne u materijalnom smislu. Ti ljudi koji tamo rade su fenomenalni ljudi. Dakle, i pozdravljam ih ovom prilikom i hvala im što su to i djeci i otac i majka i sve ono što trebaju biti. Međutim, bazična zajednica je bazična zajednica. Dakle, teško je ako vam jedna teta ide na 8 djece ili 7 djece ili 10 djece u jednom danu,
da mu može pružiti naravno sve ono što tom djetetu treba. Jer osim hrane, znamo svi hrane i svih onih stvari koje su potrebne za naše tijelo, postoji... Znači, niste protiv toga da budu udomitelji? Pa ja, mene više žalosti činjenica što u Hrvatskoj se heteroseksualni parovi dakle nisu dovoljno hrabri da idu u udomljavanje dakle, djece kao takve. Samim time, sigurno da ovakva tema naiđe na drvlje i kamenje kod heteroseksualnih parova kad je netko od homoseksualnog, kad je jedan homoseksualni par udomio određeno dijete, onda svi drvljeni kamenjen dakle, na tog nekog. Na koncu konca, zašto bi ja mjerio osobno nekoga kroz njegovu seksualnu orijentaciju? Jesu li? Po tome se razlikuje od vaše kolege Grmoje. Ne znam, jeste s njim o tome raspravljali. Pa gledajte, mi u Mostu nismo politička. Ne, ono što ja s Nikolom, dakle i sa svim ostalima, dakle mi u klubu razgovaramo o puno različitih tema. Dakle, ali nismo klub unutar kojega je jednoumlje i unutar kojega ako nisi ovakav ideš vani. Dakle, ja ponavljam, mene više žalosti činjenica što svi nekako žugeljaju ili upiru prstom u nekoga i istovremeno u svom životu ne rade primjer koji mogu napraviti, niko im to ne priječi. Pri kraju smo emisije, evo i politički ste tajnik Mosta, kako biste pozicionirali, profilirali Most? Je li to desnica, desni centar? Centar, kako Marija Selak Raspudić govori za sebe, ali ona nije članica stranke. Gdje je Most? Mnogi vas sve više doživljavaju kao desnu stranku. Dobro, kod nas danas u Hrvatskoj je nažalost postao sinonim. Kad te neko gurne desno, onda ispada da si radikalan, da si, ne znam, ekstreman, da si ovakav, da si onakav. Tako da, međutim, meni danas, evo osobi koja tu je, meni danas nije jasan politički spektar u Hrvatskoj. Dakle, meni nije uopće jasno tko je to lijevo, a tko je to desno. Ako ćemo pričati o imenima i prezimenima političkih opcija, više me žalosti što se, ne znam, SDP nije, dakle, javno odreka jednog zločinca Tita. Dakle, ako pričamo o samome Mostu, ja osobno Most doživljamo, inače se ne bih ni učlanio, kao jednu modernu stranku, dakle, stranku otvorenu životu, okrenutu budućnosti. Dakle, puno ljudi nam pribotunava da smo populisti. Što, evo, ja koji sam unutra, tvrdim odgovorno da... Možda smo jedan od najkonstruktivnijih klubova u Saboru. Nedavno sam se evo bavio pitanjem... A što dakle, ste onda? Centar, desni centar? Pa desni centar. Mi jesmo desni centar, dakle po svojoj političkoj orijentaciji. Što, i nekako, nekakva demokršćanska opcija ili... Pa sigurno da, kršćanstvo je jedan bazičan temelj na kojem je nastao naš narod i sasvim je logično da svi mi koji na takav način živimo i dišemo, da ćemo, dakle, da i u Mostu smo zauzimamo taj jedan autentičan smjer. Vjerujem evo da će budućnost nam donijeti puno bolje rezultate jer imamo ogroman broj mladih ljudi po terenu i sada i u ovim referendumskim inicijativama, ali i puno mladih lavova po općinskim i gradskim vijećima koje će, evo ja se nadam, imati priliku upoznati vi. Gospodine Kujundžić, evo zanimljivo je bilo, drago mi je što ste bili u presingu. Dosta ste se iz hobija bavili glazbom, folklor, imali ste band, svirate gitaru. Zanima me kad putujete iz Imotskog ili Podbablja do Zagreb, koja vam je muzika u automobilu? Što slušate? Pa, dakle, Dire Straits mi je onako jedan bend koji vrlo, vrlo, vrlo rado slušam i najčešće ga upalim na dugim relacijama. Onako, volim Exiu rock, možda sam u toj kategoriji, dakle sve rock grupe, inače sam rocker u duši, mi iz Ivanbegovine smo vam inače svi rockeri. Što od Exiu rocka, ili ima tamo različitih struja? Pa dobro, od Bijelog dugmeta do Novog vala. Pa dobro, mislim na onako etabliranije, dakle same grupe koje su bile. Mi iz Ivanbegovine smo vam inače svi rockeri i više manje svi sviramo nešto. Jej, plesao sam folklor 9 godina, to je onako jedna ljubav koju sam evo uslijed obveza trebao ostaviti. Žao mi je, ali evo nadam se da će biti prilike u životu i zato. Je ta škola je jedan poseban izazov, poglavito u tako malo jednoj sredini u Zmijavcima i Podbavlju, dakle sukladno mreži upisa. Taj bend je funkcionirao 6-7 godina, onako jedna poprilično strast, jedna to je strast, to čovjek znači, ne može rocker, raditi. Tako biste sebe opisali. Pa dobro, da. A što je s obzirom na kraj iz kojeg dolazite, s gangom ili rerom?
Pa dobro, to definitivno nije, ako ste me to pitali, onda nisam dobro razumio. Ne, nisam vas to pitao, nego kad kažete da ste roker, da li i to znate? Pa znam, evo, možemo jednu ja i vi u eter ako hoćete. Ja teško da bi mogao, ali mi slobodno. A je, Imotski kraj je jedan zanimljiv i specifičan kraj. Na koncu konca, ovako kad dođeš iz takve sredine u grad, vjerovali ili ne, dakle, ja osjećam tokom svog odrastanja, svi ti ljudi postanu jedna pora tebe. Dakle, i onaj dobar, i onaj loš, i onaj koji ti je možda nekad dao jednu edukativnu tresku, ili onaj koji ti je možda dao čokoladu, sve te ljude nekako nosiš sa sobom. I sigurno da je i ganga kao takva koju su prenijeli, dakle, mogu spomenuti i dakle, i sami obred Velikoga petka i kantanje naše, su prenijeli ti ljudi stariji. Da. Na nas, a nama je zadatak, evo, to prenijeti roker na mlađe generacije. Roker koji čuva tradiciju. Je. Što, ću čuti gangu na kraju? Pa možemo, ako ćemo zajedno, ja onda možemo, mogu. Potrebna su ja nam dva mogu, glasa. Ali ne dva glasa su nam potrebna. Onda kad bude još neko iz Imotskog ili Hercegovine. Može. Hvala vam, gospodine Kujundžiću. Hvala vama, Ilija. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili uz Pressing. Budite i idućeg tjedna, utorkom i srijedom u 20 sati. Ostanite u Zen 1. Doviđenja.